Tijekom prošle godine Baranju je posjetilo 15 tisuća gostiju koji su ostvarili nešto više od 30 tisuća noćenja. Premda su i u prvoj pandemijskoj godini imali više nego dobre rezultate, blizu rekordnoj 2019. prvih šest mjeseci 2022. premašile je sva očekivanja. Ove godine 2022. imamo 20% više od rekordne 2019. broja dolazaka gostiju, većinom domaći gosti, što opet i je određeni pozitivni pokazatelj, jer mi smo sami u turističkoj zajednici si ustavili u nekom planu da se prvenstveno orijentiramo na domaćeg gosta. I možda radi svega toga nismo imali tolikog utjecaja od strane same pandemije i svih ovih događanja što nas okružuju u svijetu. Tako da ova godina je sjajna. Osim broja gostiju raste i broj kreveta. U ovoj godini 50 novih. Suprotno uvriježenom mišljenju, sjeveroistok Hrvatske i ljeti je pravi hit, a u tome zasigurno pomažu i brojne manifestacije koje su na rasporedu gotovo svakog vikenda. 6.8. ćemo imati u Belom Manastiru Čirka paprikaš, odnosno festival natjecanja u pripremi pilećeg paprikaša s trgancima, gdje će se ocjenjivati i kvaliteta izrade trgonaca i pilećeg paprikaša. 3.9. u Belom Manastiru najveća hrvatska fišijada, odnosno prvenstvo Hrvatske u kuhanju fiš paprikaša. Ove godine očekujemo rekordni broj posjetitelja. Nakon toga, naravno, ulazimo u vinski maraton u krajem 9. mjeseca. I to je samo dio manifestacija koje očekuju nove i stare goste. Turistička zajednica, treba istaknuti, povukla je i oko 400 tisuća kuna na natječaju Ministarstva turizma i Hrvatske turističke zajednice za nekoliko programa. Uložit će se i u razvoj manifestacija, signalizaciju i uređenje mjesta za roštiljanje na jezerima i ribnjacima, te vjersku stazu putevima Svetog Martina i u ostale promotivne aktivnosti.